U Kiseljaku, na županiji iz koji smo 3 dana kruha, dani zahvalnosti za plodove zemlje, bilo je neopisivo lijepo. Izdvojiti bilo koji štand bilo koje škole bilo bi nezahvalno, a i nepravedno, jer svi su na svoj način bili lijepi, a na svima je bio upečatljiv spoj bogate mašte i vještih ruku baka i majki koje su svojim školarcima pomogle u izvedbi kruha, krušnih proizvoda, pita, kolača. Pa donijeli smo razne plodove zemlje, kruh, razne pite, tako da. Je li to bila radost za vas pripremati? Velika, velika. Na našem stolu je nadamili križevi i peciva. Dobro, tko je izrađivao ove križeve? Djeca Stojkovića. Sve je najljepše. Sve. Nastavnici su savjetovali učenicima da će da zajedno kod kuće s roditeljima naprave sa bakama i onda smo dobili ovako divne radove, rezultat njihovog rada i truda. Tako je, ovo tijesto je u različitim oblicima, od morske zvijezde do... Da, da, imamo pletenica, kruha, pogača, različiti cvjetića, kiflica, znači svega. Pa trebalo je dosta truda kao i za svaki drugi vid događanja koji je obuhvaća recimo razinu kantona Središnja Bosna, gdje imamo danas ukupno 30 škola tu nazočnih, 20 osnovnih, 10 srednjih škola, imamo tu i udruga. Županijsku smotru Središnje Bosne, dani kruha, dani zahvalnosti za plodove zemlje, otvorila je ministrica prosvjete, znanosti, kulture i športa kantona Središnja Bosna, te je svima čestitala na očuvanju tradicije hrvatskog naroda u Središnjoj Bosni. Pa ja vjerujem da nam moderni svijet zavidi na ovome, što znači da naše obitelji još uvijek njeguju našu tradiciju i to je ono što i čuva naš identitet hrvatski. Premda su učenici svih škola bili i više nego kreativni, trebalo je ipak izabrati pobjednike koji će Središnju Bosnu predstavljati sljedeće godine na svehrvatskoj smotri. To su učenici osnovne škole Vitez i srednje škole Katoličkog školskog centra Petar Barbarić Travnik. Moram biti iskren pa priznat da se pobjeda svima sviđa i svi uvijek priželjkuju pobjedu. Evo, mi smo i osvojili, što smo zahvalni ovoj komisiji koja je bila. Pa evo, znači, mi smo ovdje pokazali dosta starina, kao što možete vidjeti, i domaćih proizvoda, a naročito nam je bio naš domaći travnički sir koji prave naše kuharice u našoj školi. Svake godine mi štand pripremamo na taj način što održimo u školi dan prije, s obzirom da je škola velika, znači uvijek imamo, teško nam je se uvijek odlučiti koji rad ponijeti. I evo, nadam se da je pobjeda zaslužena. Jedan od najljepših prizora za oko i dušu bila je soba uređena na starinski način. Osmislili su je s nastavnicima i direktoricom učenici osnovne škole Brestovsko i zaslužuju veliko hvala, jer su mnoge posjetitelje vratili u dane ranog djetinjstva i dočarali im čari miris bakine kuhinje.